poplava u Zaprešiću. Od 1. listopada na računima za vodu nova stavka. Predstavljamo zajednicu športskih udruga Zaprešić. Koliko je priroda nepredvidiva i snažna, najbolje pokazuje poplava koju je prouzročio veliki vodeni val rijeke Save, što je stigao iz Slovenije i zahvatio Zapršićko područje. Najugroženijom se pokazala općina Brdovec, čiji su stanovnici uslijed izlijevanja vode pretrpjeli najveću štetu. Do 3 sata smo vodu bacali van iz stana voda se sad povlekla, ali u stanu ostala voda. I sve su se namočilo i tako. U Zaprešiću je detektirano 7 kritičnih točaka, no veći prodor vode spriječen je odličnom koordinacijom zaprešićkih nadležnih službi. Javne vatrogasne postrojbe, DVD-a Zaprešić, Elektre, Komunalnog, Hrvatskih voda, Hrvatske vodoprivrede, Crvenog križa, policije te privatnih tvrtki grada Zaprešića. Kao najvažnije od poplave je obranjeno vodocrpilište u Šibicama, čime je sačuvana pitka voda. Kad smo vidjeli da je voda počela prodirati, dakle pravovremeno smo odmah reagirali. Angažirano je ljudstvo, bilo je angažirano oko 50 ljudi na obrani od poplave, angažirani su strojevi, kamioni, bilo je 3 bagera, 4 kamiona. Dakle, kad je voda došla do nas, u stvari do objekata, već su bili podignuti nasipi, tako da voda nije mogla, spriječili smo na vrijeme prodor vode u sve objekte. Znači, obranjene su sve pumpe. Tako je. Površinska voda nigdje nije mogla prodrijeti u bunare, dakle nije moglo doći do zagađenja bunara što se tiče površinskih voda. Testiranja vode obavljaju se svakodnevno. Znači, svakodnevno se kontroliraju bunari na crpilište i uzimaju se uzorci kod vode za piće sa mreže, voze se u Zavod za javno zdravstvo grada Zagreba dr. Andrija Štampar i dosadašnji rezultati pokazuju da je voda zdravstveno ispravna i da se slobodno može piti. Osim vodocrpilišta, najkritičnijom točkom pokazalo se Zaprešićko jezero Zajarki, gdje je probijanje vode zabilježeno 2 puta. U nedjelju poslije podne voda je probila nasip na 2 mjesta koja su odmah sanirana, a tijekom noći probila se ispod nasipa i počela odnositi cestu. U sanaciji je sudjelovalo nekoliko desetaka kamiona dovozeći kameni materijal. Razlika između nulte točke u jezeru i gore je skoro bilo 4-5 metara stupca vode iznad nas, to da nam je to probilo, onda nam je došla voda praktično do centra grada. Kritična je točka bio i izlaz iz grada kod auto otpada gdje su poplavljene 3 kuće te napravljen kompletan novi dio nasipa u visini gotovo 2 metra. Kritično je bilo sa ponedjeljka, odnosno sa nedjelje na ponedjeljak negdje oko 3 sata ujutro gdje smo bili na centimetar, hoće nam proći voda ili ne. Poplavljena je Kolodvorska ulica, a tamošnjim stanovnicima prijetila je evakuacija. Za njihovo eventualno zbrinjavanje spreman je bio Zaprešićki Crveni križ. Pripremili smo sve za organiziranje i postavljanje stacionara, ako će biti potrebno stacionirati određeni broj naših građana kojima će biti to najpotrebnije. Kasnije, kako se voda povlačila i kako su se oslobađali određena domaćinstva od vode, mi smo odmah pružili pomoć koju smo u tom trenutku mogli poručiti. Pružili smo pomoć u dekama, u higijenskim paketima, u paketima hrane, u pumpama za vodu. Sve ono zapravo što mi imamo na raspolaganju u ovom trenutku. Voda je prodirala i Savskom ulicom gdje je u potpunosti zatrpan most i stvorena zemljana brana kako voda ne bi doprijela do kuća. Problema je bilo i u Jakšini gdje je potok Črnec prelio nasip. Unatoč postavljenim zečjim nasipima poplavljeno je nekoliko podruma. Voda je izlazila i iz kanalizacije. Cijelu noć su dežurali, nasipavali, vreće stavljali, ali nije bilo pomoći zato što naša kanalizacija ne funkcionira kako bi trebala. I to se vraćalo. Uz potok Črnec je izgrađen naš istočni transportni kolektor koji ide do ulice, prati korito potoka Črneca do ulice Industrijske u Novim Dvorima. Uzvodno od tog dijela gdje se izlila voda, taj kolektor nije u funkciji. Na najsjevernijem dijelu kod Industrijske ulice u njega ulazila oborinska voda, a obzirom da je ovdje kolektor niži, okna su niža, ovdje iz njega ta ista voda koja je gore ulazila
ovdje izlazila. Znači, radilo se o oborinskoj vodi, a ne o fekalnoj vodi iz kanalizacije. Nekoliko dana nakon smirivanja situacije, nepoznati su počinitelji prokopali nasip u Jakšini u Bistranskoj ulici, pretpostavlja se zbog straha od nove poplave, kako bi preusmjerili tok vode na suprotnu stranu. Komunalno poduzeće Zaprešić moralo je sanirati nasip jer bi prodiranje vode na suprotnu stranu uzrokovalo još veće probleme. Policija je obavila očevid, no detaljnijih informacija za sada nema. Voda je u Zaprešiću barem djelomično poplavila 27 stambenih objekata te poljoprivredne površine. Kako bi se pomoglo građanima u sanaciji objekata nakon povlačenja vode, oformljena je i komisija za procjenu štete. Pa onda pozivam ovom prilikom da svi koji imaju nekakvu štetu na objektima da se jave u grad Zaprešić, kolegi Šoštariću ili meni, pa ćemo mi to evidentirati. Župan Zagrebačke županije Stjepan Kožić proglasio je stanje elementarne nepogode za grad Zaprešić te općinu Brdovec, Kupljenovo i Podgorje Bistransko. Izvukli smo jedno veliko iskustvo oko organizacije, nedostaje nam nekoliko stvari, moramo kupiti čamce pa nek stoje ovdje i dakle kroz našu formiranje stožera civilne zaštite formirati ta dva voda, odnosno 24-25 ljudi koliko nam je mogućnost da budu stalno ovdje u stand-by za takve izvanredne situacije kao što su bile sada. Danas kada pogledamo činjenica da nije bilo od 65. ovako visoke vode, odnosno od kada je mjerenja nije bilo ovako visokog vodostaja Save, na neki način nam je i opomena svima nama koji su u slivu Save da maksimalnu brigu povedemo i o prevenciji. Dakle, ovisi na ne samih nasipa, to je pitanje normalne odgovornosti države Hrvatskih voda, ali i aktivno uključenje lokalne samouprave u obranu. Na sreću, kada govorimo generalno, mi smo uspjeli sačuvati Zaprešić od veće katastrofe i moja iskrena zahvala svima koji su učestvovali. Na održanoj 13. sjednici Gradskog vijeća grada Zaprešića prihvaćeno je svih 8 točaka dnevnog reda. U prvoj točki prišlo se izvješću o izvršenju proračuna grada Zaprešića za prvih 6 mjeseci ove godine, kojega je izložio pročelnik Upravnog odjela za financije Miljenko Šoštarić. Navedeno je kako su se negativna makroekonomska kretanja države odrazila i na proračun grada Zaprešića. Prihodi poslovanja grada u prvih 6 mjeseci iznosili su 61.561.000 kuna ili 36% predviđenog plana. Najveći su prihodi ostvareni kod poreza i komunalnih doprinosa. Rashodi su u istom vremenskom razdoblju iznosili 69 milijuna kuna, čime su premašili prihode za više od 7 milijuna kuna. Dakle, nama su izostale pomoći iz prije svega državnog proračuna, iz Ministarstva kulture za obnovu Novi Dvora, iz županijskog proračuna za županijsku cestu Zaprešić Novi Dvori, kao i za ostalo prije svega izgradnju objekata komunalne infrastrukture. Također nam je i značajan segment gdje nije bilo prodaje neproizvedene dugotrajne imovine, dakle nemamo realizaciju prodaja zemljišta. Izvješće je prihvaćeno uz protivljenje vijećnika nezavisne liste Darija Bače i SDP-a obrazloženjem da je proračun pogrešno planiran te da se dug grada uzastopno povećava. Pogotovo ono što me posebno zabrinjava jest to što smo mi krajem prošle godine dobili novi kredit koji počinjemo otplaćivati, pa me interesira kako će tek biti u sljedećoj godini kada ćemo imati tu kreditnu obavezu. Prihvaćeno je izvješće gradonačelnika o radu za prvih 6 mjeseci ove godine u kojemu je navedeno da su aktivnosti gradonačelnika i njegovih suradnika bile usmjerene na razvojne programe grada, pripremu i donošenje prostorno-planske dokumentacije, intenzivnu komunikaciju s investitorima, državnim i županijskim tijelima u cilju stvaranja uvjeta za bolji život građana. Da je danas, kada govorimo o predškolskom odgoju djece, dakle vrtićima, grad Zaprešić u odnosu na broj stanovnika i broj djece, grad koji u Zagrebačkoj županiji ima najveći koeficijent djece u odnosu na broj stanovnika u dječjim vrtićima bez konkurencije.
Od negativnih trendova zabilježen je blagi pad broja poduzetnika te porast broja nezaposlenih, čiji je broj 30. lipnja iznosio 1076. Donesena je i odluka o izmjeni i dopuni odluke o donošenju detaljnog plana uređenja za dio naselja Kalamiri, uz izrazito protivljenje vijećnika SDP-a zbog pristiglih primjedbi i peticije građana na planiranu izgradnju tri predviđena pomoćna nogometna igrališta za potrebe nogometnog kluba Inter Zaprešića. Naime, građani predlažu da se jedno od tri predviđena igrališta, planirano neposredno uz ulicu Dragutina Tadijanovića, prenamijeni športsko-rekreacijske namjene u javnu zelenu površinu u svrhu izgradnje gradskog parka i dječjeg igrališta. Kada govorimo o sportskim terenima za nogomet, na njemu inzistira minimalno ovog momenta, imamo, ako se nadam, oko 500 djece koje igraju u neadekvatnim uvjetima u Zaprešiću, i ta namjena ovoga prostora definirana je kao nužna i prijeko potrebna i čekamo upravo vrijeme mogućnosti kako financijski pronaći način da ovdje počinjemo te sportske terene izgraditi. Da je bilo više vremena, bilo bi puno više potpisa i vjerujte mi, obilazeći ljude, ja i nekoliko susjeda, apsolutno, ona prva rečenica koja kaže da nismo niti malo protiv nogometa, protiv sporta ili bilo čega, ali smo za zadovoljavanje u razmjernim, dakle, interesima građana, zadovoljavanje svih sadržaja u prostoru kojih trenutno kronično nedostaje. Kao jedna od najbitnijih stvari prihvaćen je prijedlog o tarifi korisničkih naknada za cijenu usluge pročišćavanja otpadnih voda. Naime, od 1. listopada na računima za vodu građanima Zaprešića i okolnih općina naći će se i nova stavka. Plaćat će se i cijena usluge pročišćavanja otpadnih voda. Tako će korisnici priključeni na sustav javne odvodnje sveukupno plaćati 3,70 kuna po kubnom metru, a gospodarstvenici 6,84 kune. Korisnici koji nisu priključeni na sustav javne odvodnje plaćat će iznos za financiranje građenja objekata i uređaja za pročišćavanje od 75 lipa za domaćinstva. Jednoglasno je prihvaćena odluka da će društvo Zaprešić d.o.o. za obavljanje komunalnih djelatnosti aplicirati na sredstva europskih fondova namijenjena realizaciji projekata izgradnje sustava i gospodarenja otpadnih voda, što otvara mogućnost rješavanja problematike otpadnih voda i bez sadašnje koncesionara društva otpadne vode Zaprešić d.o.o. koji obavlja tu djelatnost. Gradonačelnik je ovlašten voditi pregovore s koncesionarom pročišćavanja otpadnih voda za raskidanje ugovora. Kao posljednja točka dnevnog reda prihvaćen je prijedlog zaključka izgradnje zdravstvenog centra Sjever Zaprešić nakon što je grad ishodio lokacijsku dozvolu i potvrdu za glavni projekt izgradnje zgrade, te gradonačelnik ovlašten sklopiti sporazum o međusobnim obvezama i pravima sa zdravstvenim ustanovama Zagrebačke županije. Grad Zaprešić bi tu trebao u toj imati, dakle, i još 200 kvadrata vlastitoga prostora kojeg je vlasni grad Zaprešić, da u Domu zdravlja Zagreb županije, kvar županije, idu u ambulante opće medicine, zubotehnički, ono što najpotrebnije, kojeg vlasnik županije, ali za građane grada Zaprešića, nova ljekarna u vlasnik županije, ali za građane grada Zaprešića, te, dakle, novi centar za javno zdravstvo koji bi bil u vlasništvu centra za javno zdravstvo Zagreb županije, ali u Zaprešiću. Dakle, sve što ovdje govorim, ovim objektom generalno dobiva jedino kao takav grad Zaprešić, a mi kao lokalna samouprava bismo tome trebali financijski minimalno ili zaista malo utjecati. Aktualni sad donio je osvrt gradonačelnika na obrane od poplave, u kojemu je istaknuta dobra koordinacija svih nadležnih službi grada u spašavanju kritičnih točaka. Na području Zaprešića voda je ušla u 27 kuća, a u cilju pomoći građanima prilikom sanacije oformljena je komisija za procjenu štete kojoj se građani mogu javiti. Od strane vijećnika nezavisne liste Darija Bače, Darija Horvatina, iznesen je problem neugodnog mirisa koji se u večernjim satima širi šibicama. Direktor komunalnog poduzeća Željko Majcen objasnjuje kako je problem zbrinjavanja otpadnih voda iz Plive riješen odvodnjom u nepropusnu kanalizaciju.